Kako zaštititi pridneni morski okoliš, morsko stanište i livade Posidonije ili Poseidonije, kako zovu ta pluća mora, s obzirom da znamo da evo svjedoci smo i ovdje u Hrvatskoj kako se i dno Jadrana sustavno uništava sidrenjima i istrebljivanjima i svih morskih organizama i onih o kojima ovisi ta sama morska trava, tako ili Neptunova trava, a i od koje ovise sva ta živa bića, cijeli taj ekosustav. Evo, otprilike je to i suština teme kojom se bavio i Europski parlament nedavno, prošloga tjedna, raspravljajući o zaštiti morskog okoliša, a apelom zaštitimo Poseidoniju ili Posidoniju možemo nazvati raspravu koju je zastupnica u Europskom parlamentu Dubravka Šuica imala u tom smislu. Evo, to je i razlog što je na telefonskoj vezi iz Brisela imamo u ovom trenutku. Dobro nam došli u emisiju i dobra vam večer. Dobar večer i pozdrav slušateljima pomorske emisije iz Dubrovnika. Pa evo, više sam se puta bavila tom temom od kad sam članica Europskog parlamenta i ta točka je konačno došla na dnevni red plenarne sjednice Europskog parlamenta u Strasburu prošli tjedan, a bilo je zanimljivo što je koincidirala rasprava na plenarnoj sjednici s konferencijom koja se o klimatskim promjenama COP23 održava u Bonu. Ali Europska komisija je svjesna i upoznata s ovim problemom, samom činjenicom da je ta točka uopće došla na plenarnu sjednicu, a to je pokazatelj dobre volje da se ovaj problem želi riješiti i zaštititi podmorje. Inače, poznato je da postoji direktiva o zaštiti prirodnih staništa i divlje faune i flore Europske unije koja je na europskoj razini, a postoje naravno i zakoni na nacionalnim razinama. Tako da Europska komisija zaista ulaže napore i radi dosta i ulaže dosta i financija u vezi zaštite podmorja, ali mi smo kao parlamentarci smatrali da treba još više i stoga smo postavili pitanje i to je razlog zašto je točka zapravo po postupovniku morala doći na dnevni red. Što govori znanost zapravo i neki recentni pokazatelji o stanju morskog okoliša kada je upravo Poseidonija u pitanju? Govori o tome da su obalna morska staništa neophodna za pretvaranje CO2, odnosno ugljičnog dioksida u kisik i stvaranje morskih resursa. Poseidonija ili Posidonija oceanica, voga ili Neptunova trava je endemska biljka koja raste samo u Sredozemnom moru i neke njezine vrste se nalaze negdje oko obala Australije. Ona je, kao što znamo, jedan od najdugovječnijih organizama Sredozemlja i dugotrajna i produktivna vrsta općenito u biosferi i čini vrlo važan dio ekosustava za održavanje bioraznolikosti, a specifična je po tome što raste na morskom dnu u isključivo nezagađenim morima, znači vrlo je osjetljiva na onečišćenje, pa je mi sukladno znanstvenim istraživanjima, a i našem iskustvu možemo smatrati pokazateljskom vrstom ukupne kakvoće priobalnih voda. Kako znate, u njoj živi nekoliko stotina vrsta algi i raznih morskih životinja. Međutim, nažalost, te livade Poseidonije oceanike rastu vrlo sporo, još se sporije obnavljaju i zato je njihova zaštita od iznimne važnosti. I jednom kad budu uništene, zapravo teško ih je jako obnoviti i u tom smislu je zapravo i vaš apel i oni prijedlozi koje taj apel sadržava. Pa ja sam zato onako čisto logički, s obzirom da imam nešto iskustva po tom moru, smatram da prije svega sidrenje vrlo negativno utječe na Poseidoniju oceaniku, ali isto tako i onečišćenje mora. Iz toga predlažem i više puta sam o tome i prije govorila da se zabrani sidrenje, da se sustavno prione gradnji marina i pristaništa, a isto tako da i lokalne uprave, samouprave im rade pročišćivače otpadnih voda. A meni je to bilo naročito važno jer dolazim iz Hrvatske, iz Jadrana, u kojemu je zaista veliki problem to postao u posljednje vrijeme rastom nautičkog turizma. Ne bi trebalo zaboraviti da i kočarenje stvara problem, međutim kod kočarenja postoje određene pravila, tako da mislim da je manji problem kočarenje, ali ne bih htjela... Divlja sidrenja mogu biti najveći zapravo problem. Kojega vrlo teško mogu lučke kapetanije kontrolirati i to je problem, a razlog zbog čega do toga dolazi je manjak mjesta za vezove. I stoga zato je dobro da krenu investicije
spasit ćemo dno i Posejdoniju, Oceaniku i kisik, a istovremeno ćemo nešto i ekonomski profitirati. Evo, iz ove emisije pozdravljamo vašu inicijativu i vas također i zahvaljujemo na ovom uključivanju večera. Svako dobro. Hvala vam i pozdrav svim pomorcima. Kako zaštititi pridneni morski okoliš, morsko stanište i livade Posidonije ili Posejdonije, kako zovu ta pluća mora, s obzirom da znamo da evo svjedoci smo i ovdje u Hrvatskoj kako se i dno Jadrana sustavno uništava sidrenjima i istrebljivanjima i svih morskih organizama i onih o kojima ovisi ta sama morska trava, tako ili Neptunova trava, a i od koje ovise sva ta živa bića, cijeli taj ekosustav. Evo, otprilike je to i suština teme kojom se bavio i Europski parlament nedavno, prošloga tjedna, raspravljajući o zaštiti morskog okoliša, a apelom zaštitimo Posejdoniju ili Posidoniju možemo nazvati raspravu koju je zastupnica u Europskom parlamentu Dubravka Šuica imala u tom smislu. Evo, to je i razlog što je na telefonskoj vezi iz Brisela imamo u ovom trenutku. Dobro nam došli u emisiju i dobra vam večer. Dobar večer i pozdrav slušateljima pomorske emisije iz Dubrovnika. Pa evo, više sam se puta bavila tom temom od kad sam članica Europskog parlamenta i ta točka je konačno došla na dnevni red plenarne sjednice Europskog parlamenta u Strasburu prošli tjedan, a bilo je zanimljivo što je koincidirala rasprava na plenarnoj sjednici s konferencijom koja se o klimatskim promjenama COP23 održava u Bonu. Ali Europska komisija je svjesna i upoznata s ovim problemom, samom činjenicom da je ta točka uopće došla na plenarnu sjednicu, a to je pokazatelj dobre volje da se ovaj problem želi riješiti i zaštititi podmorje. Inače, poznato je da postoji direktiva o zaštiti prirodnih staništa i divlje faune i flore Europske unije, koja je na europskoj razini, a postoje naravno i zakoni na nacionalnim razinama. Tako da Europska komisija zaista ulaže napore i radi dosta i ulaže dosta i financija u vezi zaštite podmorja, ali mi smo kao parlamentarci smatrali da treba još više i stoga smo postavili pitanje i to je razlog zašto je točka zapravo po postupovniku morala doći na dnevni red. Što govori znanost zapravo i neki recentni pokazatelji o stanju morskog okoliša kada je upravo Posejdonija u pitanju? Govori o tome da su obalna morska staništa neophodna za pretvaranje CO2, odnosno ugljičnog dioksida u kisik i stvaranje morskih resursa. Posejdonija ili Posejdonija oceanika, voga ili Neptunova trava je endemska biljka koja raste samo u Sredozemnom moru i neke njezine vrste se nalaze negdje oko obala Australije. Ona je, kao što znamo, jedan od najdugovječnijih organizama Sredozemlja i dugotrajna i produktivna vrsta općenito u biosferi i čini vrlo važan dio ekosustava za održavanje bioraznolikosti, a specifična je po tome što raste na morskom dnu u isključivo nezagađenim morima, znači vrlo je osjetljiva na onečišćenje, pa je mi sukladno znanstvenim istraživanjima, a i našem iskustvu možemo smatrati pokazateljskom vrstom ukupne kakvoće priobalnih voda. Kako znate, u njoj živi nekoliko stotina vrsta algi i raznih morskih životinja. Međutim, nažalost, te livade Posejdonije oceanike rastu vrlo sporo, još se sporije obnavljaju i zato je njihova zaštita od iznimne važnosti. I jednom kad budu uništene, zapravo teško ih je jako obnoviti i u tom smislu je zapravo i vaš apel i oni prijedlozi koje taj apel sadržava. Pa ja sam zato onako čisto logički, s obzirom da imam nešto iskustva po tom moru, smatram da prije svega sidrenje vrlo negativno utječe na Posejdoniju oceaniku, ali isto tako i onečišćenje mora. Iz toga predlažem i više puta sam o tome i prije govorila da se zabrani sidrenje, da se sustavno prione gradnji marina i pristaništa, a isto tako da i lokalne uprave samouprave rade pročišćivače otpadnih voda. A meni je to bilo naročito važno jer dolazim iz Hrvatske, iz Jadrana, u kojemu je zaista
veliki problem to postao u posljednje vrijeme rastom nautičkog turizma. Ne bi trebalo zaboraviti da i kočarenje stvara problem, međutim kod kočarenja postoje određene pravila, tako da mislim da je manji problem kočarenje, ali ne bih htjela... Divlja sidrenja mogu biti najveći zapravo problem. Kojega vrlo teško mogu lučke kapetanije kontrolirati i to je problem, a razlog zbog čega do toga dolazi je manjak mjesta za vezove. I stoga zato je dobro da krenu investicije, spasit ćemo dno i Poseidoniju, Oceaniku i Kisik, a istovremeno ćemo nešto i ekonomski profitirati. Evo, iz ove emisije pozdravljamo vašu inicijativu i vas također zahvaljujemo na ovom uključivanju večera. Svako dobro. Hvala vam i pozdrav svim pomorcima.